Na dionici puta Gnjilavac Donja Koprivna u Cazinu, na raskrsnici zvanoj Bašće, jučer oko 17 sati hicem iz vatrenog oružja ubijena je 46-godišnja Hazima Japić. Policija je odmah po dojavi otišla na lice mjesta i počela sa uviđajnim radnjama, dok se traga za počiniocem i pokušavaju razjasniti motivi ubistva ove žene, mještani su u nevjerici. Na ovom je mjestu jučer u kasni poslijepodnevnim satima ubijena žena iz okolice Cazina. Na mjestu zločina i danas, nakon cjelodnevne kiše, nalazi se obilan trag krvi koji ukazuje na svirepost zločina. Mještani su u šoku. Policija i dalje utvrđuje okolnosti pod kojim se desilo ovo ubistvo. Hazima je prema izjavama očevidaca ležala mrtva pokraj auta udaljenog 10 metara od ceste. Hladnokrvno ubistvo, gotovo na očigled prolaznika, unijelo je strah u ovdašnje ljude. Bašća, kako nazivaju proširenjem pored ceste, mjesto je gdje se inače prodaje kesten, voće, povrće i šumski plodovi. Njene komšije zatečene su tragedijom, pogotovo načinom na koji je usmrćena. Hazimina smrt posebno je pogodila njenog brata Samira. Nazvao je prijatelj koji je pošao za Donju Koprivnu. Goste kod rodbine i vidio gdje leži tumor. Gdje leži i on zvao me da dođem da vidim šta je s njom. Ja sam došao gore, već je policija bila. Dakle, je zvao policiju, bila je policija. Smo došli, nažalost, ona je bila mrtva. Dan poslije na zločin, sem lokve krvi na ovom mjestu, ništa drugo ne podsjeća. Policija i dežurna tužiteljica jučer su obradili mjesto na kojem se desilo ubistvo i od tada pokušavaju dokučiti motive i na osnovu toga identificirati počinitelja. Zbog čega bi neko ubio 46-godišnju Hazimu Japić? Najjasno je svima koji su je poznavali, pa i njenom bratu. Ne, to je nerazjašnjeno. Još ne znam iz okolnosti zbog čega i kako. Iza Hazime ostale su dvije kćerke koje žive u inostranstvu. Financijski su pomagale svoju majku koja je godinama živjela sama. Policija i tužilaštvo rade na rasvjetljavanju okolnosti njenog ubistva, a kako su nam rekli, sa detaljima i rezultatima istrage na ovom slučaju sutra će izaći u javnost.